proračun nije dobio prijedlog vladajućih, to će biti u državnom sudbenom vijeću. Kaže da je to zbog toga što vi želite tu funkciju, a HDZ ne želi postiti Domovinskog pokreta. Ima li istinu? Ne znamo, dakle, informacije gospodinu Grmoji, ja sam također član i odbora za pravosuđe Hrvatskog sabora kojem predsjeda Grmoja. Sa zadnje sjednice određen je rok u kojem će se dostaviti prijedlozi za popunjavanje državnog sudbenog vijeća sa pozicije oporbe i vladajućih i do kraja sljedećeg tjedna će takav prijedlog od strane vladajućih klubova stići u odbor za pravosuđe. Jeste li vi zainteresirani? Ja sam već u ranijem sazivu bio član odbora državnog sudbenog vijeća, ali isto tako postoji nekoliko vrlo kvalitetnih pravnika u vladajućoj većini, tako da ćemo vidjeti prema zajedničkom dogovoru tko će od istaknutih pravnika popuniti to mjesto vrlo odgovorno u državnom sudbenom vijeću. Priča se o tome da aplikacija koja je trebala stupiti na snagu 1.7. za zapošljavanje u državnim javnim službama je odlučena do 1.11. Zbog toga kažu neki da bi Domovinski pokret mogao svoje kadrove stići prebaciti sa lokalne razine na nacionalnu. Ja ovu temu ne bih komentirao, dakle, ovo je tema neka za neka, pitanje za neke druge ljude. Za članove Domovinskog pokreta? Pa, između ostaloga, između onih koji su zaduženi za uvođenje aplikacije, nisam čuo za ovakvu kreativnu informaciju, ali ne znam. Mislite da ima problema oko podjele mjesta za državne tajnike? Znači da je u onoj mjeri koje ja sudjelujem kao dio vladajuće većine, mislim da nema, mislim da se ubrzano radi i da uskoro istječe i ovaj zakonski rok od 17. ovaj mjesec kada moraju biti sva mjesta popunjena i očekujem da će do tog roka biti sva mjesta popunjena. A koje je vaše mišljenje kako bi se DP trebao postaviti oko te ratifikacije Istanbulske? To su pitanja koja nisu... Pitam vas, koje je vaše mišljenje? Pa, ja sam bio u sazivu Hrvatskog sabora koja je između ostaloga izglasala dakle, Istanbulsku, tako da ja nemam apsolutno nijekog problema. A protiv rodnih studija imate li nešto problem? Pa što se tiče rodnih studija, riječ je o autonomiji sveučilišta i koju treba poštivati. S jedne strane senata koji je takve stvari odobrio, ali isto tako treba dozvoliti i pravo da svi oni koji smatraju da je uvođenje ovakvog jednog novog studija nepotrebno ili da predstavlja provokaciju ili teror manjine nad većinom, da i oni otvoreno kažu svoje mišljenje. Kaže da je to luđaštvo. Pa mislim da dosta stranaka koje nisu uspjele ostvariti svoje ciljeve na prethodnim izborima traži svaku temu da bi pokazali da zastupaju neke vrijednosti koje birači na prethodnim izborima nisu u onoj mjeri koju su oni očekivali vrednovati.